On ima plaću 3700 eura, ja imam 3200, a ministri 2300. Rekao je jučer premijer predsjedniku Vrhovnog suda da bi se Radovan Dobronić danas javio i rekao da ima još veću plaću od onog što je Andrej Plenković spomenuo jučer. Možda vam se ovo čini smiješno, kao neko prepucavanje u osnovnoj školi, moj tata je veći od tvog tate, ali nas je svejedno zanimalo kolike plaće imaju ministri, kolike saborski zastupnici, tko ima najviše, a tko najmanje. I koliko god one za hrvatske pojmove bile velike, zapamtite, zagrebački gradonačelnik zarađuje kao njemački vodoinstalater, a premijer kao njemački školski profesor. Sve ostalo zna Petra Mlačić, Vučemilović Jurić. Predsjednik države zarađuje 3556 eura. Saborski zastupnik sa srednjom školom Miro Bulj prima 2360 eura mjesečno, a glazbenik saborski zastupnik, koji je usput rečeno i doktor znanosti, mjesečno prima 2123 eura. Predsjednik Vrhovnog suda ima 3667 eura plaću. Ja primjerice kao predsjednik vlade imam 3195 eura plaću. Ministri u vladi, evo, na primjer, jedna ministrica ima 2363 eura plaću. Kad se već broje eurita, najmanja plaća je ona Nikoline Brnjac. Najveću među ministrima ima Mario Banožić, 2740 eura, a ostali su tu negdje. Ministrica poljoprivrede 2620 eura, ministar zdravstva 2608 eura, a nešto malo manju ministar vanjskih poslova. Drugi zna ljestvicem vladinih plaća je ministar gospodarstva Davor Filipović. Naravno, mi možemo, mi za političare naprave puno štete da bi oni još morali naplaćivati štetu koju svojim potezima rade. Ali kad kažemo da je grad normalno, to je jedna javna, časna funkcija u kojoj morate imati pristojnu plaću. Ljubo Jurčić je zarađivao 16.000 kuna mjesečno kao ministar 2002. Sladoled Mačo tada je koštao 6 kuna, sad košta 3,60 € na benzinskoj pumpi. Kvadrat stana tada je bio 1000, sada je više od 2500 eura. A njegov kolega, sadašnji ministar gospodarstva, ima niti 2000 kuna veću plaću nego on tada. Bio sam član nadzornih odbora i upravnih vijeća i moje su primanja bila nekoliko puta veća. Recimo, ja sam izlazio tada, ja mislim negdje preko 40.000 kuna, jer znam da sam po poreznom prijevu imao negdje oko 500.000 kuna primanja, tako da su primanja bila puno veća. Ali to vama realno zvuči da ste vi kao ministar imali najmanju plaću u životu? Pa zapravo ministarska plaća i nije prava naknada za rad. Najbolje plaćen u vladi je potpredsjednik Tomo Medved. On mjesečno prima 3059 eura, a Oleg Butković među potpredsjednicima ima najmanju plaću. Međutim, na tu poziciju nitko ne ide zaraditi. Financijski je apsolutno bilo neisplativo. To je, ja mislim, bio period te tri godine koliko sam ja bila ministrica, koje je meni u nekom možda posljednjih 15-20 godina sigurno financijski bio najmanji isplativ. Ministri ne samo da imaju skoro istu plaću kao saborski zastupnici, nego su nerijetko nadređeni ljudima s većim plaćama nego što je njihova. Evo, recimo, rektori su imali od mene veću plaću, pa ja mislim jedno 30%. Dakle, to je puno. Sad nije da mi ovdje plaćemo nad ministrima koji imaju pristojnu plaću, međutim, što je pristojno? Prosječna plaća prvostupanjskog suca iznosi 1522 eura, plaća učitelja u osnovnoj školi niti 1200 eura, blagajnice i zaštitara oko 618 eura. S druge strane, zaštitari u Njemačkoj imaju plaću 1800 eura, a vodoinstalateri mogu zaraditi koliko gradonačelnik Zagreba. Čak i kod nas vodoinstalater može zaraditi kao premijer kod nas, zato što vodoinstalatera ne možete sad u Hrvatskoj dobiti. Ne možete dobiti električara, keramičara, stolara. Ali koliko zapravo na tržištu vrijede vrhunski stručnjaci i oni koje traže headhunter i zapošljavaju velike kompanije? Nerijetko idu do 180.000 eura bruto godišnje, što je blizu 10.000 eura neto. Strane kompanije većinom plaćaju takve plaće. Imamo i primjere čak ljudi koji vode više zemalja, za neku kompaniju iz Hrvatske imaju pa i do 300.000 eura godišnje bruto uz kvalitetne bonuse. Kako ove cifre zvuče, ministri se moraju izgleda držati one ne pitaj što država može učiniti za tebe, nego što ti možeš učiniti za državu. Živim nego ministar.